Ministarstvo gospodarstva Županije Posavske u planu rada će predložiti mjere za pomoć gospodarskim subjektima s ciljem održavanja radnih mjesta u prvom kvartalu ove godine. Isto tako smo imamo dakle u planu usvajanje Zakona o turizmu koji je u biti prenešen iz prošle godine, sad je već pripremljen, i Zakona o potporama u gospodarstvu, dakle jednog cjelovitog zakona o potporama poduzetništvu u Županiji Posavskoj koji bi trebao biti tijekom godine usvojen. Druga važna oblast je zdravstvo i nastavak borbe protiv pandemije koronavirusa. Tu mislim dakle da ćemo, iako to danas možda ne izgleda, dakle biti efikasni kad je provođenje imunizacije stanovništva, odnosno cijepljenja na području Županije Posavske zadovoljavajućom dinamikom. Mi ćemo kao vlada biti spremni da isto radimo da pratimo znači aktivnosti federalnog ministarstva, ali ako bude potrebno dakle da se evo i uključimo i da izravno, vjerujem kao i druge županije, uđemo u proces nabavke cjepiva. U sektoru prosvjete planiran je Zakon o sportu, nova mreža osnovnih i srednjih škola na području Županije Posavske te dualno strukovno obrazovanje. Važna tema u oblasti pravosuđa bit će izmjene Ustava Županije Posavske. Uz to, dakle, evo, završetak priče o Zakonu o pravobraniteljstvu, izmjenama Zakona o sudskim taksama i evo, nizu stvari koje su u oblasti, dakle, kad je u pitanju i državna služba i Zakon o plaćama, bitno je da se stvari urede ili poprave kad je u pitanju znači ono što je velikim dijelom u nadležnosti županije. U programu rada Ministarstva poljoprivrede naći će se Zakon o vodama te Zakon o poljoprivrednom zemljištu Županije Posavske, a u realizaciji svih programa vlada očekuje pomoć viših razina vlasti i međunarodnih organizacija.